Nakon šeste operacije koljena, Marko Benson završio je svoju igračku karijeru i okrenuo se radu s djecom. Iako ga ozljede nisu mazile, bez nogometa ne može. Zato se je odlučio na ovakav potez. Želim nešto napraviti za Međugorje. Tu igrao sam nogomet dosta dugo i sad eto, zbog ozljeda prekidam karijeru. Želim napraviti neku, za našu djecu nešto novo, neki novi rad, profesionalizam u kojem će djeca dosta napredovati. Radit ćemo na svemu, na svim segmentima igre. Čak ćemo uvesti jednog kondicionalnog trenera koji će jednom, dva po mjesečno raditi s našom djecom neke druge stvari. A što je najbitnije u tim generacijama mlađim, koji smo najviše će biti, njih limača od 2010. do 2013. do 2014. Najbitnije njima u sadu, tim mladim danima, tu koordinaciju, te osnovne stvari, poslije nadorgađivati. Nekako sam se radi toga odlučio da idemo sve iz početka, da napravim neki plan i program za tu djecu i da nekako neko buduće, nadam se da što više ostanem tu i da i probam izvući što na što bolji put. Iako je bivši nogometaš Hajduka trebao postati novim voditeljem škole u Brotnju, odlučio se za Međugorje, koje nudi bolje uvjete terene, ali i za rad s manjim brojem djece. Ja sam u Brotnju se prvo odlučio jer sam vidio neki izazov i prihvatio to, ali kad sam došao tamo i vidio dosta djece i tu trener su već 5 godina i oni samo reći privukli tu djecu, sada ja njima šefujem nešto, radim neke promjene, na kraju se nije mi to bilo to. I na kraju sam se odlučio za ovo sve iz početka. A na samom početku radit će se s 30-ak djece u odličnim uvjetima. Kako i sam kaže, pokušat će da djeca na treningu uživaju i da dobrim radom privuku i ostalu djecu da im se pridruže. I najmlađi su svjesni kako imaju od koga što naučiti. Sviđa im se treneri, sviđa im se igrališta i dobro su mi uvjeti. Sviđa im se zato jer im je blizu, fin su terene, trener, a i zato jer me zanima nogomet. Ovdje ima bolje tereni, više mjesta da možemo trenirati i dobri trener. Zato što imam puno prijatelja i jer su dobri treneri. Benson želi uspostaviti dobre odnose i s drugim klubovima, a logično jedan od njih je i splitski Hajduk. Ovo po mene nema nigdje, ovakav centar. Ja kad sam bio mal, ja sam ovdje trenirao i radio, bilo nas je 200 djece. Ja želim taj neki sistem da se vrati, da dogovorimo neku suradnju s nekim hrvatskim klubovima i s Hajdukom kojem sam ja proveo dosta i to već sam se stvario kontakte sa Borom Primorcem i njihovim pomoćnicima i čim bude u dogledno vrijeme mogao otići da sklopimo neku suradnju. Marko Benson je za kraj istaknuo kako želi samo pošten i iskren rad. Svjestan je i da mu slijede godine školovanja, ali uz koordinatora Damira Vučića naučit će mnogo. Nakon dobre nogometne karijere, ne sumnjamo i u trenersku.